Program rada Skupštine Županije Posavske za 2024. godinu dobio je potporu većine zastupnika. U programu je planirano donošenje 25 mjera normativne djelatnosti te 19 zakona, od kojih će 12 biti potpuno novi. Ono što je jako bitno spomenuti, a to je da ćemo raditi na donošenju zakona koji će nas na neki način što više približiti Europskoj uniji i pristupnim pregovorima. Ti su zakoni vrlo važni, dakle, koje treba donijeti i vjerujem, kažem, da će vlada, a i skupština prvenstveno će raditi na tim prioritetima jer to nam je sad najvažnije. Također će se raditi na donošenju zakona iz područja školstva, zdravstva, socijalne politike, također tu branitelja. Dakle, sve ono što je rađeno u postojećim zakonima i ćemo sa izmjenama i dopunama gdje bi produbili i proširili prava tih kategorija. Usvojen je i program rada županijske vlade za tekuću godinu, u kojem će se nastaviti sve one mjere koje su započete u prošloj godini s posebnim naglaskom na gospodarstvo, dizanje, dakle, gospodarskog rasta, upustivosti, poticanje novih investicija sa naglaskom, dakle, na poljoprivredu kao i poljoprivredno zemljište kao jedan veliki resurs. Isto tako, znači, nastavak naših demografskih mjera, jačanje istih, znači, od prvenstveno pomoći obiteljima sa djecom kroz dječji doplatak, kroz pomoć u tijekom školovanja i sve ono što u biti već daje pozitivne rezultate, vjerujem da će se oni nastaviti i dalje. Županijska skupština potvrdila je većinom glasova imenovanje novog ministra unutarnjih poslova, a riječ je o Đuri Deliću iz reda HDZ-a BiH. Delić je istaknuo sigurnost kao prvi prioritet rada ministarstva. Mi smo jedan prostor tako blizu granice, migracije stanovništva zbog političkih zbivanja u samoj Europi, svijetu i svemu ostalome. Mi ćemo kroz naše mjere MUP-a, odnosno kroz donošenje zakona i podzakonskih akata, raditi na očuvanju ovog prostora, ujedno i na mjerama koje su veoma bitne kroz rad i zadaće samih policajaca. Na sjednici je usvojeno izvješće o radu Skupštine Županije Posavske za prošlu godinu.